21. travnja počinju 25. dani hrvatskog filma. 4 dnevne projekcije bit će u 16, 18, 20 i 22 sata u kinima Europa i Tuškanac te u klubu Vinil. Tijekom 4 dana bit će prikazano čak 150 filmova, a projekcije su besplatne. Na CMC televiziji imat ćete priliku doživjeti pojačano emitiranje spotova koji su u konkurenciji na ovom jubilarnom izdanju festivala. I to nam je posebno drago ove godine da smo u suradnji sa Croatia Recordsom i gospodinom Želimirom Babogrecem dogovorili da svi filmovi koji ulaze u glavnu konkurenciju glazbenog spota na danima hrvatskog filma će biti na CMC kanalu pušteni u većem broju nego što je to očekivano i mislim da je to sjajna stvar za same autore spotova i za glazbenike koji tada dobijaju veću vidljivost, dakle taj način prezentacije je nešto što ja mislim nama i nedostaje u Hrvatskoj. Pa mi imamo puno zajedničkog, imamo filmski svijet je naslonjen na glazbeni svijet, naših 70 godina koji proslavamo iduće godine postojanja Jugotona i Croatia Records nam nekako nameće da se otvaramo svim mogućim suradnicima i u prošlosti i u budućnosti i mislim da je Festival Dani hrvatskog filma jedan od njih. Tako da ove godine ćemo tu suradnju zacrtati na pravi film. U sklopu festivala bit će održan i okrugli stol Odnos glazbe i filma. Evo, ja nisam nikad vidio dokumentarac o Gabi Novak ili Ani Štefok, jako bi ga volio gledati, eto, mladi redatelji koji to uspiju napraviti, bit će sjajno jer primjerice inozemni izvođači, inozemne televizije zaista prate svoje izvođače, tako da se nadamo da će jedan od rezultata i ove suradnje i tih okruglih stolova i dakle i samog koncepta našeg novog puštanja glazbenog videa, ne u kinodvorani nego u klubu gdje se ljudi mogu opuštenije ponašati, doći do toga da zapravo se glazbenici više bave filmom i da se filmaši više bave glazbom. Festival će ponuditi i zanimljiv dokumentarni program, retrospektive i radionice. Ove godine je uistinu kruna, pripremili smo jako bogati program službene konkurencije, jako bogati program prateći filmovi, moći ćete gledati filmove od retrospektiva Jakova Sedlora i Zvonimira Majcuga preko filmova iz HRT-ovog urednika Angela Miladinova, Zadnja pošta Zagreb, uistinu široka lepeza filmova za svakoga ponešto. Tako će biti prikazan i film Zagrebačke priče u nestandardnom formatu kratkometražnog filma. Pa kandidat je film Tomislava Pulića po najviše i mene kao koredatelja, gdje se promatra taj nekakav mikrokozmos Hrvatske kroz jednu zgradu u Zagrebu u kojoj je u tijeku, kada smo mi snimali, bio jedna borba za predstavnika stanara. Taj izborni proces smo pratili nekakvih 6 mjeseci s mobitelima i u kojem smo u tom nekom mikrokosmosu prepoznali Hrvatsku, u kojoj bi logična tema bila obnova zgrada, razdjelnici, radijatori. Međutim, kao i u makrokozmosu gdje bi trebala biti važna tema nezaposlenost, BDP, bolje gospodarstveno, i tu dijele se tema 41., 45., 91. u 2016. Glazbeni spotovi Gonzo, Gad i Bang Bang ne zaboravi me u konkurenciji su najboljih glazbenih spotova i bit će prikazivani u Vinilu 22. travnja u 23 sata. Koliko vam znači Dani hrvatskog filma i što se predstavljate na njima? Pa jako nam znači s obzirom da smo mladi autori, znači nam ta eksponiranost u društvu i šta ja znam, ne znam šta bih rekao još osim toga. Sve u životu.